Zdravo svima! Danas učimo kako da pravimo pitanja na engleskom. Ako ste gledali moj prethodni video o ličnim zamjenicama i glagolu to be, spremni ste za ovo. Ako niste, vratite se i pogledajte taj video prvo. Morate znati I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. Bez toga ne možete da pratite ovu lekciju. Ako ste spremni, ajde da krenemo. U srpskom kada pravite pitanje dodajete da li ispred. Ti si Ana, da li si Ana. Na engleskom je drugačije. Nema da li. Umjesto toga menjate mjesta. Glagol ide na prvo mjesto, zamjenica ide na drugo mjesto. To je sve. Evo primjera. You are Ana. Ti si Ana. Ovo nije pitanje, ovo je tvrdnja. Sada pravimo pitanje. Menjamo mjesta. Are you Ana? Da li si ti Ana? Vidite, you are postaje are you. Glagol are sada je na prvom mjestu. Zamjenica you sada je na drugom mjestu. I to je pitanje. Hajde da prođemo sve oblike. I am postaje am I. Da li sam? You are postaje are you. Da li si ili da li ste? He is postaje is he. Da li je on? She is postaje is she. Da li je ona? It is postaje is it. Da li je? We are postaje are we. Da li smo? They are postaje are they. Da li su? Vidite obrazac? Za am, is, are samo ih stavite ispred zamjenice. Am plus I, is plus he ili she ili it, are plus you ili we ili they. I imate pitanje. Ko je who, izgovara se who. Gde je where, izgovara se where. Ovdje imamo engleski v, usne zaokružene, nema kontakta sa zubima. Šta? What, izgovara se what. Opet v na prvom mjestu. Zašto? Why, izgovara se why. I ovdje v. Pravilo je isto kao u srpskom. Upitna zamjenica, glagol, zamjenica. Ko si ti ili ko ste vi? Who are you? Vidite strukturu. Prvo who, pa glagol are, pa zamjenica you. Who plus are plus you. Who are you? Isti red u svim primjerima. Gde smo mi? Where are we? Šta je to? What is it? Zašto je ona ovdje? Why is she here? Are you here? Odgovor je yes ili no. Yes je da, no je ne. Where are you? Who is she? Odgovor nije yes ili no. Odgovor je informacija. I am here. She is Ana.